pitanje oko ranjavanja Predraga Šukovića je pitanje za kriminalističku policiju. Oni će izaći sa svojim odgovorom o čemu se tu radi i ne mislim da je uloga predsjednika vlade da komentariše te teme, posebno ne u ovoj fazi. Pod dva, znači, to je, da kažem, grub previd i gruba neistina da je mafija ovdje ili bilo gdje drugo jača od države. Dakle, to ako neko ima tu iluziju, onda je zaista ili nedobro namiran ili neznamen. Država je uvijek jača i država će uvijek sve stvari postaviti na svoje mjesto, uključujući i ovu državu.